pravo na slobodu govora. To je pravo koje svi želimo da imamo. Dakle, svi imamo slobodnu volju, svi smo slobodni da radimo što hoćemo, ali nismo slobodni naravno od posljedica, nismo oslobođeni od posljedica ako tu slobodnu volju iskoristimo da učinimo neko zlo, da počinimo grijeh. Ali sloboda govora, naravno imamo i tu slobodu, možemo da kažemo što god hoćemo, ali ta sloboda opet sa sobom nosi posljedice. U Svetom pismu kaže: život i smrt su u vlasti jeziku, koga miluje ješće njegov plod. Znači treba da pazimo šta govorimo i kako govorimo, jer ono što govorimo ostavlja dubok utisak na druge oko nas. Riječi imaju težinu, riječi imaju značenje, a riječi nisu samo skup nekih slova, dakle riječi definitivno imaju značenje i riječi mogu da povrijede, da uvrijede, da obeshrabre, ali također mogu da ohrabre, da utješe, da obraduju neku osobu, da učine da se ta osoba osjeća prihvaćenom, voljenom. Zato pažljivo birajmo riječi, pažljivo birajmo ono što govorimo. Riječima također možemo uvrijediti Boga, a možemo uvrijediti ljude, pa čak i samog sebe. Ono što mi govorimo, osim što utiče na druge, još i više utiče na nas same. Dakle, možda ta druga osoba i možda je neko jednostavno toliko jako u Hristu da ga to neće uopšte poremetiti. Mogu trenutno da se osjete možda malo loše i mi se svi nekad možemo osjetiti obeshrabreno i poljuljano, ali u suštini ko je Hristov i ko se uzda u Gospoda, njemu ne možete puno nauditi riječima. Dakle, naudit ćete prvenstveno sebi. Ono loše što ti govoriš, to inače govori samo o tebi. I mnogo, mnogo više o tebi nego o toj drugoj osobi. Uglavnom. I to može da ostavi duboke rane, duboke posljedice u tvoj život. I zato i piše: život i smrt u vlasti su jeziku i koga miluje ješće njegov plod. Dakle, ko miluje svoj jezik, ko se brine o svom jeziku, u prevodu ko se brine o tome što izgovara i kako izgovara. Dakle, na osnovu toga kako koristi svoj jezik, što i kako govori, na osnovu toga će da požnje, da skupi plodove. Dakle, ako govori loše, loše, ako govori dobro, dobro. Tako da pazimo na to.